Rukometaši Spačve večeras nastavljaju svoj niz provjernih utakmica u okviru priprema za drugi dio premijer ligaške sezone. Odigrat će ih ukupno 7. U dosadašnje 3 dvaput su izgubili od Našičkog Nexia i Banja Lučkog Borca, a jednom su remizirali također protiv Borca u svojevrsnom uzvratnom susretu. Vinkovački rukometaši u večerašnjem kontrolnom ogledu, koji će biti odigran u sportskoj dvorani osnovne škole Bartola Kašića, dočekuju momčad Osijeka. Početak utakmice zakazan je u 19 sati, a ulaz je slobodan.